Dobar dan svima. Prvo pitanje postavljam direktoru vodovoda. Naime, vodovod u prvih 6 mjeseci ove godine došao je sa gubitkom od preko 4 milijuna kuna, što je povećanje od 63% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Međutim, s obzirom da unatoč takvom gubitku je vodovod pronašao više od 80 tisuća kuna sredstava za donacije kroz isto to razdoblje, interesira me zbog čega nisu pronađena sredstva za primjenu niže cijene vode za socijalno ugrožene, a koja se cijena trebala prema Zakonu o vodama primijeniti od 1.4. Naime, prema poslovnim izvještajima, vodovod tu nižu cijenu nije primijenio, nego ju planira primijeniti tek u zadnjem kvartalu ove godine. A ta niža cijena znači da socijalno ugroženi građani ne smiju plaćati više od 60% cijene koju plaćaju oni građani koji nisu socijalno ugroženi. Dakle, obrazloženje zbog čega se ne poštuje Zakon o vodama i ne primjenjuje cijena za socijalno ugrožene građane. Drugo pitanje postavljam pročelniku za komunalni sustav i imovinu. Naime, o tome je bilo riječi već više puta u ovom vijeću. Problem sa parkiranjem u centru grada i to za stanare koji žive u centru. Naime, situacija je takva da stanovnici u Kandlerovoj plaćaju mjesečno 50 kuna povlaštenu kartu za parkiranje, međutim ne mogu naći, ako su njihova mjesta zauzeta, onda oni nemaju gdje parkirati i snalaze se na razno razne načine, što znači da plaćaju nešto što im u konačnici nije osigurano svaki put kad njima to treba, a u isto vrijeme blizu Kandlerove se nalazi Karolina koja preko zime u pravilu zjapi prazna i tu me interesira da li je moguće građanima koji žive u Kandlerove osigurati pod istim tim uvjetima, dakle od 50 kuna mjesečno, da barem tijekom zimskih mjeseci koriste parkiralište na Karolinu. Dakle, da li se to njima može osigurati?